Ovih dana vlada, od posljednja dva dana, otkad je naš kratki trener Goran Vučević otišao, vlada, rekao bih, jedna prava histerija u medijima, spominju se riječi raspad kluba, propast, nikad gore i tako dalje. Pomalo smo navikli već na te natpise. S druge strane, zaboravili smo mi svi skupa 2012. one treninge po Kupresu sa markerima, nedostatak sparing partnera, odlazak u Nion za molbu da nam daju licencu, dakle, kad smo zaista morali govoriti da je klub bio pred stečajem i pred samim raspadom, a ne danas. Danas je istina da imamo rezultatsku krizu, istina je da nas rezultat sad ne ljubi i zbog toga je došlo do ovih turbulencija dok ih je. Ali ja ću još jednom podsjetiti na 2012. koju sam malo prije spomenuo. Ne znam ko se od vas sjeća koje smo tad mjesto zauzeli na kraju sezone. Dakle, na 12. na 13. bili smo na podjeli 4. i 5. mjesta sa istim brojem bodova kao 5. Split. I ušli smo u Europu preko kupa. Osvojili smo kup. Bilo je nešto lakše jer smo imali Lokomotivu i Belupa u polufinalu. Ovaj put su tu teži protivnici. Nažalost, u kupu nismo uspjeli. Ali ostaje nam još uvijek mogućnost da uđemo u Europu, što je bio naš prvi i osnovni cilj. Ponavljam, loši rezultati su tu i želim kazati da ne bježim odgovornosti. Ja sam po zapovjednoj odgovornosti najodgovornija osoba u ovom klubu. Moj mandat je na raspolaganju u svakom trenutku. Međutim, u svjetlu nadolazećih izbora, dakle za dva mjeseca očekujemo izbore za novi nadzorni odbor, nakon toga, slijedom toga i za novu upravu kluba. Dakle, mislim da bi bilo apsolutno neodgovorno sada se povući i ostaviti klub u jednom interregnumu, u jednom vakumu, bez glave. Prema tome, stanje je teško, turbulentno, ali ostaćemo tu i izvućemo ovu situaciju do kraja. Pritisak u klubu je ogroman. Pritisak koji se zadnjih dana dogodio na našeg sportskog direktora i bivšeg kratkog trenera Gorana Vučevića, sa verbalnim prijetnjama i uvredama, prijetnjama do toga da se spominju i obitelj i takve stvari, mislim da je apsolutno nedopustivo da danas u 21. stoljeću u današnjoj civilizaciji jedan čovjek koji radi svoj posao odgovorno, kao što ja tvrdim da ga je radio, mora otići zbog toga jer se boji da bi ga neko mogao prebiti. Mislim, to je nešto prestrašno. Prijetnje su upućavane imene, prijetnje su na neki način upućavane našim igračima i mi moramo svi stati u zaštitu njih i dati im potporu. Oni su se borili, nećemo se mi sad pravda, bilo je loših utakmica, ali svjedoci ste vi da je bilo nekih dobrih utakmica, da je bilo i nekih pa i nesretnih okolnosti. Sjetimo samo zadnjih sekunda protiv Dinama. Bila je dobra utakmica protiv Rijeke da je napravljan. Uglavnom, tu smo, di smo. Dakle, Goran Vučević, ponavljan, radio je dobro, radio je odgovorno. Oformio je drugu momčad, oformio je skautsku službu s kluba, suradnja s fakultetima i zaista nije korektno ni fair da ga se proziva na prvoj utakmici koju je trebao odraditi. Spominju se i ove promjene trenera, kao Hajduk mijenja trenera, kao Krpe, kao Čarape, ne znam, svaki čas i tako dalje. Posjećam vas, da smo imali, sad me ispravite ako griješim, trenera koji je najduže bio na klupi kluba, ja mislim, pa u nezavisno Hrvatskoj, 22 mjeseca smo imali Igora Tudora na klupi. Igor Tudor je sam napustio klupu, 3 dana posjećam prije utakmice u Rijeci i tu su na neki način i počeli svi ovi problemi sa strukom, sa trenerima. Sad se broje koliko smo promijenili 4-5 trenera, dakle istina je da smo mi promijenili, pa i njega smo promijenili, rekao bi dogovor, jer je gospodin Poklepović bio svjestan da, kao što je sam rekao, da nije imao rezultat, da je radio dobro, ali nije imao rezultat, dakle i njega smo na neki način promijenili u dogovoru, on je jedini smijenjen, svi ostali su ovako ili onako otišli, dakle Igor Tudor je otišao zbog čega je već otišao, Goran Vučević je otišao zbog prijetnji koje su mu upućivane. Dakle, molio bih medije da ipak stvari nazovu pravim imenom, da ne govore o otkazima, o smjenama, o ne znam o čemu, nego da ipak kažemo što se točno događalo u klubu. Evo, moram se samo taknuti kratko, neću puno oko HNS-a, moram se kratko, iako mi zabranju govoriti, pa ne znam će li me sad opet kazniti, ali moram kazati i one natpise i ono očekivanja i danas ovo što je izašlo u Slobodnoj Dalmaciji,
Mislim da tu novinari, ako ste pravi novinari, morate zaštititi profesiju, jer onaj naslov Slobodne Dalmatine na zadnjoj stranici gospodina Alfiroviću, kako piše, bila je u histeriji na rivi, a onda im je kuvala kavu. I to stavi se u naslov ovako na pola stranice, mislim da je to prestrašno. Za gospođu Branku Ramljak, vidim da neki vrte očima, možda nisu čitali Slobodnu. Dakle, na jučerašnjoj tribini jedan navijač je rekao to što je rekao i ok, to je moglo izaći dolje u tekstu, međutim, taj članak naslov se koči preko cijele pola stranice. Bila je u histeriji, a sada im kuva kavu. Govorimo, dakle, o odnosu Hajduka i HNS-a i sad ja ovdje vas želim pitati što Hajduk po vama treba činiti u odnosima s HNS-om. Mi smo vrlo jasno kazali svoje zahtjeve, tražili sastanak, na koncu su, nakon što je predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza izjavio da on mene može samo sresti slučajno na ulici sa mnom razgovarati, na koncu su oni došli ovdje kod nas u Split, dva puta u Split, jednom gore kod Zadra, na razgovore, sjeli, razgovarali, a šta bi drugo mi trebali činiti nego razgovarati? A sad se jedan put ona njima kuha kavu ili kako već se to kaže. Kako, na koji način pripravati iduću sezonu, jer uvažavam sve što ste rekli, ali je činjenica da ako sad dođe nova uprava, da će opet imati neki alibi u stilu ovo je radila Brbić ili ovo je radila Branka Ramljak i ostavili su nam nešto što ne valja. Ako krene dobro, onda će opet sve biti bajno. Prvi dio pitanja ja ću to ostaviti Hariju da odgovori, budući da smo mi već tada razgovarali na tu temu. Drugi dio, Hari je trener, naš sada trener Hajduka, dakle nemamo nikako vremensko ograničenje za sad, naravno ugovor ćemo raditi do ljeta, međutim od Harija zavisi od svega kako će situacija dalje rasplesti. Što se tiče pripreme za novu sezonu, mislim da jednostavno mi nemamo izbora i ja moram pripremati sezonu kao da ću ovdje ostati još, ne daj Bože, 100 godina. Dakle, moramo maksimalno odgovorno napraviti ono što mislimo da trebamo po cijenu toga da nam sutra netko spočitne da smo radili krivo i loše, jer alternative druge nemam. Predsjedniče, Goran Vučević, odimo se govorili u prostom, bio je dobar, napravio ovo, jer on ostaje, kakva je njegov status? Jeste policiji prijetnje i kakva je njegov status trenutno? Goran Vučević trenutno ima status da je on sportski direktor kluba. A što se tiče prijetnje, ne znam je li on prijavio policiji. On je uzeo do ponedjeljka slobodno. Hvala, sljedeće pitanje. Predsjedniče, ste čuli sa gradonačelnikom? Ja osobno ne. Ali je neko iz? Predsjednica nadzornog odbora se čula s gradonačelnikom. I kako je? Vrlo korektno. Znači grad podržava? Da. A vi ste spomenuli da ujedno se obavljaju pripreme za sljedeću sezonu. Razmišlja li se, premda vjerojatno će doći do nove uprave i nadzornog odbora, ali razmišljate li vi kao čovjek koji ima uvida u klub o kadrovskoj konjunkturi igrača za sljedeću sezonu? Naravno da smo razmišljali i razgovarali i naravno da nećemo sad ovdje o imenima govoriti, a isto tako je i naravno da nas je ova turbulentna situacija na neki način malo makla s kolosijeka i moramo se zbrojiti i vratiti na taj kolosijek. Imali smo ozbiljnih ideja i vidit ćemo šta će biti, u kom pravcu će se kretati. Naš cilj i to vjerujem da ćemo napraviti u ovom času, najvažnije je plasirati se u Europu.